Mi ćemo sada do zagrebačke ekipe, do naše Dubravke, koja će nas podsjetiti imate li pravo na jedno od socijalnih dodataka, dječji doplatak i ukoliko ste ga podnijeli do kraja mjeseca, možete li ga dobiti. Dubravka, izvoli. Dobro jutro, lijepan pozdrav ovdje iz Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Evo, došli smo nešto ranije, počinju raditi tek od 8, tako da ove prostorije su još prazne. Evo upravo tako, naime do 1. ožujka može se podnijeti zahtjev za ostvarivanje prava na dječji doplatak. Tko može ostvariti to pravo, na koji način, evo reći će nam Maja Čakarun. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro vama i svim gledateljima HTV-a. Evo, za početak bih vas pitala, ima li kakvih promjena oko ostvarivanja prava na dječji doplatak u odnosu na prošlu godinu? Pa u 2026. godini nema velikih promjena u sustavu. Doplatak se i dalje ostvario ovisno o visini dohotka kućanstva u prethodnoj kalendarskoj godini, odnosno u ispunjenju svih ostalih uvjeta propisanih zakonom. Koliki mora biti taj dohodak, odnosno koliki je taj dohodovni cenzus? I dalje je iznos određen prema proračunskoj osnovici, odnosno 140% proračunske osnovice. Konkretno riječ je o 618 eura i 8 centi po članu kućanstva mjesečno. Kako se određuje ta svota koju će korisnik, odnosno dijete dobiti? Pa zakonom je propisano da se svota određuje u 5 cenzusnih grupa, ovisno o dohotku kućanstva. Iznosi se kreću od najmanjeg do oko 30 eura mjesečno po djetetu do maksimalnog oko 62 eura mjesečno. S tim da treba napomenuti da obitelji sa 3 ili više djece imaju pravo i na natalitetni dodatak. Za 3. dijete to iznosi oko 66 eura mjesečno, a za 4 ili više djece 132 eura. Dakle, osim svote doplatka koje se utvrđuje rješenjem, imaju pravo još i na taj mjesečni dodatak. Kako izgleda sama procedura? Što osobe koje žele ostvariti to pravo moraju? Pa procedura je zapravo vrlo jednostavna. Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje predaje se zahtjev, tiskanica je dostupna na našim internetskim stranicama, može se kupiti u zbornicama Narodnih novina. Međutim, ono što najčešće i preporučujemo da bi se izbjegle bilo kakve gužve ili čekanje na šalterima je da se preda zahtjev elektroničkim putem u sustavu e-građani. U zahtjev stari, odnosno postojeći korisnici ne trebaju prilagati nikakvu novu dokumentaciju, osim ako nije došlo do promjene od prebivališta do statusa zaposlenja ili bračnog statusa ili promjene banke. U tom slučaju se donose te potvrde, a ostalo se razmjenjuje službenim putem između institucija. Visina dohotka i ostalo, to nije potrebno ostavljati. A što se tiče novih korisnika, oni u zahtjev prilažu IBAN, još potvrdu o elektronički zapis o rođenju djeteta, odnosno rodni list. Ako se dijete školuje u inozemstvu i tako nešto, eventualno prihodi iz inozemstva, mirovina iz inozemstva ako je riječ o ukućanima koji primaju takvu mirovinu. Ali dobro, to su sad neke posebne situacije. Ukoliko nešto nedostaje, naši voditelji postupka kontaktiraju stranku direktno. I evo, samo za kraj, raste li broj korisnika? Pa svaki mjesec varira. Evo, prije mjesec dana smo imali nešto oko 291 tisuću korisnika, a prošli mjesec je zabilježeno oko 296 tisuća korisnika. Međutim, izmjenom zakona od 1. ožujka 2024. godine došlo je do promjene zbog toga što se djeca sa težim ili teškim invaliditetom ostvaruju pravo na inkluzivni dodatak, što je u nadležnosti Hrvatskog zavoda za socijalni rad, stoga je tu došlo do male promjene brojke, negdje oko više od 30 tisuća djece nije više pod našom ingerencijom.
Hvala vam lijepa na informacijama. Znači, čuli ste, evo, poštovani gledatelji, do 1. ožujka možete podnijeti zahtjev za ostvarenje prava na dječji doplatak, ali ako to napravite kasnije i dalje možete dobiti dječji doplatak, ali se on računa od datuma prijave. Nadam se da sam točno rekla. Tako je. Postojeći korisnici predaju zahtjev do 1. ožujka kako bi nastavno mogli i u ovoj godini primati, a svi oni koji imaju pravo na doplatak, a još nisu predali zahtjev, mogu to učiniti bilo kada. Nismo možda napomenuli tko ima pravo na doplatak, pa kao imamo kratko vremena. Dakle, pravo ostvaruju roditelji, posvojitelji, skrbnici, odnosno sve one osobe koje ostvaruju pravo na roditeljsku skrb. A što se tiče uvjeta, važno je da podnositelj zahtjeva ima hrvatsko državljanstvo ili status stranca sa stalnim boravištem ili prebivalištem u Republici Hrvatskoj, potom da podnositelj zahtjeva živi u kućanstvu s djetetom, da ga uzdržava i da ukupni dohodak po članu kućanstva ne prelazi spomenuti iznos od 618 eura. Hvala vam lijepo. Evo, toliko od zagrebačke ekipe iz Zavoda za mirovinsko osiguranje. Hvala ti lijepa, Dubravka. Hvala Dubravki.